Dobar dan, ja sam inspektor Nikola ovdje. Danas imamo Kia Sportage sa benzinskim motorom od 130 konja. Hrvatski auto, trenutačno u prvom laku uz manje oštećenja. Vozilo se nalazi kod drugog vlasnika uz vozilo. Osim aluminijskog seta felgi sa ljetnim gumama, dolazi i čelični set felgi sa zimskim gumama. Od dodatne neke opreme možemo istaknuti svjetla za maglu, aluminijski set kao što smo već spomenuli, blago tonirana stakla, stražni parking senzor. To bi bilo to od neke vanjske dodatne opreme. Od oštećenja možemo istaknuti većinom točkice od kamenčića raznih, te ogrebotine koje se pojave prilikom gradske vožnje i sl. Točkice koje sam spominjao i ogrebotine koje su prikazane i na slikama vozila. Unutrašnjost je u dobrom stanju, volan samo blago istrošen, ništa problematično. Sjedala u urednom stanju za kilometražu i godine. Od dodatne opreme možemo istaknuti automatsku dvozonsku klimu, tempomat, kožni upravljač, te sva četiri električna podizača. To bi bilo to. Hvala i lijep pozdrav.